Danas razmišljamo na temelju prvoga čitanja i drugoga čitanja zapravo o ustrajnoj molitvi. Jedno od Božjih imena u Bibliji jest Jahve Nisi. Bog je onaj koji pobjeđuje na bojnom polju, on je stijeg pobjede. Onaj koji daje pobjedu i zaštitu svome narodu. Dolazi od riječi zapravo koja znači blistati i podići. Javlja se u izlasku gdje je Bog Izraelcima donio pobjedu nad Amalekčanima. Izraelci su u toj bitci pobjeđivali sve dok je Mojsije imao uzdignute ruke prema Gospodinu. Čitamo u izlasku 17:15-16, podiže zatim Mojsije žrtvenik i nazva ga Jahve mi je stijeg, jer reče Jahvin stijeg u ruku. Jahvin je boj protiv Amalekčana od naraštaja do naraštaja. Dakle, tekst prvoga čitanja, starozavjetnog čitanja, govori o jednoj sudbonosnoj, važnoj bitci Izraelaca sa Amalekčanima. Vođe Amalekčana nisu htjele dopustiti prijelaz Izraelcima preko njihova teritorija. Izraelci pod vodstvom Mojsija putuju prema obećanoj zemlji. Onoj zemlji koju im je Bog, dakle, obećao, dao i za koju su trebali se izboriti, a vala i nahodati 40 godina prema, dakle, njihov obećanju. I ništa ih nije moglo zaustaviti da nastave svoj put i kroz tuđu zemlju. Mojsije reče Jošui, odaberi momčad pa pođi i zapodjeni borbu sa Amalekčanima. Ja ću stati na vrh brda sa štapom Božim u ruci. I dok se vodila bitka, Mojsije je čitavo vrijeme na brdu držao uzdignute ruke, moleći Boga da se zauzme za svoj narod, kojeg je izveo iz egipatskog ropstva. Na brdu s Mojsijem bili su Aron i Hur. I dok Mojsije držaše ruke uzdignute, Izraelci bi nadjačavali. A kad bi ruke spustio, nadjačavali bi Amalekčani. Kad je Mojsije od umora klonuo, njegove ruke su, kaže Božja riječ, pridržavali Aron i Hur, sve do konačne pobjede. Aron i Hur, jedan s jedne, a drugi s druge strane, držak u ruke tako da mu izdržaše do sunčevog zalaska. Do sunčanog zalaska, do pobjede. Premda su Amalekčani, dakle, bili vješti u ratovanju, ipak su ovdje bili poraženi. Jošua je pobjedio uz Mojsijevu pomoć, uz njegovu molitvu, posredničku molitvu Bogu. Pobjedu je ovdje osigurala Mojsijeva ustrajna molitva. Ovdje imamo najmanje tri važne teme koje bih htio da ukratko sagledam. Vjera. Izraelski narod je na putu ka obećanoj zemlji. Bog ih je na čudnovat način izveo iz egipatskog ropstva. To nam je veoma poznata, dakle, priča. Prilikom izlaska i na putu ka obećanoj zemlji, Bog im je pružao razna izbavljenja, razne dokaze svoga vodstva na što su se mogli osloniti da će i Bog i nadalje voditi. Dakle, vjera koju su trebali na ovom putu počivala je na čvrstim temeljima Božjega djelova, na iskustvu koje su već imali sa Gospodinom na tome polju. Bog svoj narod, dakle, često podsjeća na prošlost kako bi s vjerom išli u budućnost. Bog Otaca jest i naš Bog. Nedavno smo govorili o tomu kako Bog govori da je Bog, Bog Oca, Bog, dakle, Abrahama, Izaka, Jakova i sve što je Bog činio i radio, dakle, u njihovu životu, u životu Izraelaca, jest, dakle, i naš Bog, Bog Mojsija, Abrahama, Danijela. Isti Isus koji je činio velika djela dok je hodao ovom zemljom i danas živi i djeluje među svojim narodom.
Biblija o kršćanima govori kao narodu na putu, putnicima, i na taj način ih poistovjećuje sa Izraelom koji je hodao na putu ka obećanoj zemlji. Na putu je bilo prepreka, na putu je bilo borbi. Nekada, dakle, i u našem svakodnevnom životu, kad nas se pita kako smo znamo reći borba, život jest puno puta borba. I u mnogim životnim situacijama trebamo vjerom gledati na pozitivan ishod u borbi ili u borbama koje su pred nama. Biblijska vjera nije, dakle, vjera neke puke intelektualne prirode, vjerovati u Boga, u dogme i sl. Biblijska vjera jest oslanjanje na Boga, vjerovati Bogu, imati povjerenja u Boga. Mnogi danas vjeruju da Boga ima, ali koliko ljudi se doista oslanja, koliko ljudi ima povjerenja u Boga. I u mnogim životnim situacijama trebamo vjerom gledati na pozitivan ishod, dakle, svih naših životnih borbi. Druga stvar koju trebamo razmotriti nakon vjere jest molitva. Podignute Mojsijeve ruke znak su usrdne molitve za pobjedu. Bez molitve nema duhovnog ratovanja, bez molitve nema pobjede. Mnogi kršćani se čude neuspjesima, padovima, neplodnom kršćanskom životu. Ali trebamo se pitati svi zajedno koliko su naše ruke uzdignute prema nebu. Zapravo uzdignute ruke su simbol molitava. Ako su naše ruke spuštene, neće biti pobjede. Ako su naše ruke uzdignute, možemo očekivati pobjedu. Evanđelje nam govori o udovici koja je imala svoju životnu borbu. Očajnički je trebala pomoć zlog suca, kako bi se oslobodila nevjerojatnih lažnih optužbi tužitelja. Ovdje, dakle, sudac nije slika Boga, već Isus želi naglasiti da ukoliko zli čovjek može uslišati molbu, koliko više dobri Bog može učiniti dobra svojoj djeci. Njena je upornost na kraju rezultirala time da je njena molba uslišana. Isus nas iz ove prispodobe uči kako će i Bog svoje izabrane obraniti, da će stati u njihovu obranu. Ovom prispodobom Isus želi ohrabriti učenike da imaju čvrstu vjeru. I zato kaže na kraju, hoće li sin čovječi naći vjere na zemlji kada dođe. Vjera nam je potrebna, ustrajna molitva nam je potrebna, uporna, usrdna molitva, kontinuirana, trajna molitva. U današnje vrijeme, kada ljudi sve žele na brzinu, instant, i molitva postaje povremeni čin, kada se nalazimo u nekoj molitvenoj potrebi, u nekom posebnom duhovnom ugođaju, u nekom možda blagdanu. Ali Isus nas uči kako treba stalno moliti i nikada posustati. Velike stvari koje nalazimo u Bibliji, u povijesti crkve, u današnje vrijeme, pa ako hoćemo i u našem vlastitom životu, izborene su samo zbog molitve. Ne ni zbog dobrih programa u crkvi, financijskih moćnih misija ili ne znam čega, već samo zbog molitve. Molitva je izraz poniznog srca. Bog nas nekada stavlja u očajne situacije i na izgled bezazlene situacije, da bismo shvatili kako smo u potpunosti ovisni o njemu. I da nam valja pasti na koljena i samo od njega očekivati pravo rješenje, pravo ispovjedanje. Nisu sve situacije, pa ni one loše, koje dolaze u naš život, dakle, nedozvoljene od Boga. Bog sve dozvoli. Sve što se u našem životu događa, događa se Božjom dozvolom. Bog, dakle, dozvoljava da bismo mi, dakle, mogli osloniti se na njega i imali pravo očekivati, dakle, rješenje i izbavljenje. Vjera je veoma važna pretpostavka molitve. Imajući na umu sve što je Bog učinio u prošlosti za nas, Božje obećanja za nas, to nam sve daje pouzdanje da će naša molitva, koja je u skladu s Božjom voljom, biti uslišana. Treća stvar koja nam se ovdje nameće jest zastupništvo.
Mojsije je zastupao narod Božju molitvu. On je bio pravi vođa. Uvijek se zalagao za narod, apelirajući na Boga da se nad njima smiluje. Sjetimo se koliko je Bog puta, dakle Mojsije koliko je puta zastupao i molio Boga da se smiluje nad Izraelom. Čak i kada je Bog i ljud, Mojsiju govori, ovaj tvoj narod, Mojsije ga ispravlja, podsjećajući Boga da je to ipak njegov narod. Pravi vođa moli za povjereni mu narod i služi mu Božju riječ. To je služenje više od propovijeda. Ali i vođa se umori i tada treba pomoć drugih. Mnogi vjernici puno očekuju od vođa, od svećenika, pastora, propovjednika, biskupa. Znaju što bi oni trebali činiti, ali mnogi nisu spremni podržati ih u molitvi i pomoći im u njihovoj službi. Nekada se neki vjernici trude da ruke vođama spuste, a ne da ih podignu. Bože je volja da se vjernici i vođe međusobno podržavaju u molitvi i u zajedničkom djelovanju za Božju slavu. Svi mi kao sveopće svećenstvo imamo dužnost zastupati druge u molitvi. Kada bismo barem trećinu vremena koliko provedemo komentirajući druge, zapravo molili za njih, bio bi to veliki blagoslov za one koje molimo i za nas, a Bogu nada sve ugodno. Isusov život bio je život molitve. Nedavno smo o tomu govorili kako nam je Isus primjer molitve. Isus nije molio samo dok je bio na ovoj zemlji. Isus i sada moli za nas. On je naš zastupnik, posrednik pred Bogom i danas. Mojsije je bio nesavršeni posrednik. Krist je savršeni posrednik koji nas zastupa pred svojim nebeskim Ocem danonoćno. Njegove ruke nisu malaksale, iako su bile prikovane na drvetu križa i to od strane naših grijeha. To što si danas ovdje u Domu Božjem, to što sam ja danas ovdje u Domu Božjem, što imamo danas kruh svagdanji, što možemo biti sigurni u svoje spasenje i što možemo znati da su nam grijesi oprošteni, za sve to trebamo zahvaliti Kristu koji drži uzdignute ruke prema nebu, prema svom nebeskom Ocu i zastupa nas u svojim molitvama. On moli za one koje mu je dao nebeski Otac. I neka nam Bog pomogne da naš kršćanski život bude život usrdne i trajne molitve. S ovim u vezi, htio bih reći da smo kao crkva, dakle u dogovoru sa svim našim službenicima, dogovorili da će, dakle, srijeda, sada koja dolazi, 28. biti vrijeme posta i molitve za progonjene kršćane, ali i za druge vjerske skupine i nacionalne i etničke skupine širom svijeta koji stradavaju. Pa tako, evo, podsjećam vas, dakle, da srijedu 20. provedete koliko možete u molitvi, koliko možete da odredite i sami, možda jedan dio dana posta ili cijeli dan, već kako možete i po svome nahođenju, dakle, i s obzirom na vaše zdravstveno stanje, dakle, da taj dan provedemo u molitvi s obzirom da su teška stradanja danas u svijetu, posebice, dakle, u Iraku, u Siriji i drugim mjestima gdje se strašna svjetstva, dakle, čine u ime onih koji se navodno predstavljaju da to čine u ime Božje, nad kršćanima i nad drugim, dakle, etničkim skupinama. Dakako, treba moliti i za Palestince koji stradaju, dakle, i za sve druge, i Ukrajini, i za sve, dakle, druge koji zbog svoje vjere, zbog svojeg nacionalnog identiteta, zbog svoje rase ili bilo čega drugoga, dakle, danas trpe u svijetu. Mi ćemo održati i Bog, dakle, i molitvu u crkvi, bez obzira tko dođe, dakle, ovdje će biti u srijedu, u 9 ujutru, ja ću ovdje biti na molitvi, u tornicima ćemo također odrediti vrijeme, dakle, molitve poslije podne, i evo neka taj dan u ime naše crkve, dakle, bude vrijeme posredništva i molitve i posebnog senzibiliteta za one koji stradaju, posebice, naravno, s naše strane kada govorimo imena Kristova radi, ali i za sve druge, dakle, koji svog uvjerenja, zbog svoje pripadnosti ovoj ili onoj vjeri ili naciji, također stradaju. Neka nas Bog blagoslovi po svojoj svetoj riječi. Amen.